Pozdrav Gabudizatori, ja sam Mario Gabud, u ovom klipu pričamo o dugo nagovještavanom velikom projektu koji najavljujem već preko pola godine. Zašto vam nisam prije ovo htio pričati? Baš iz razloga sam znao da bi se moglo nešto izjaloviti, što se na kraju krajeva i desilo preko nekoliko puta, ali sad je to već lagano krenulo se raditi na tome i spreman sam da podijelim ovu veliku vijest sa vama, tako da ako vas zanima o čemu se radi, ostanite sa mnom u klipu. Dakle, kao što znate, krenuo sam trenirati u American Top Teamu, spremati se za MMA mečeve. Onda sam nakon par mjeseci dobio onu hrvačku šugu, kako se to kaže, imao sam na 7-8 mjesta one prištiće, odnosno gljivice. I tu sam se toga rješavao preko 3-4 mjeseca i kad sam se riješio, opet mi se počelo pojavljivati, tako da nikako se toga nisam mogao riješiti. Sad je, hvala Bogu, sve ok. Međutim, u tom periodu kad sam imao problema sa tom infekcijom, znate kakva sam ja nemirna guzica, moram stalno nešto raditi. Sam došao na ideju da napravim veću dvoranu. I imao sam par opcija, čak i tu u kvartu. Znači, u mom kvartu je moja dvorana trenutna. Imao sam opciju da kupim jednu kuću i tamo napravim veću dvoranu. Međutim, i to se izjalovilo, ne mojom greškom, ali eto, na obraz potencijalnog prodavatelja. Nećemo to uopće spominjati. Uglavnom, napravit ću sportski centar na 400 kvadrata. Gdje će biti i strunjača, i fitness, i dio za kafić, i baš će to biti lijepo. Znači, gledam da će biti nešto preko 100 kvadrata strunjače, isto tako veličina za fitness, gdje ću imati svoj ured, osobno tome se najviše veselim, jer ono, bit ću produktivniji, kako znate da radim s jako puno online klijenata i baš sam predan tom poslu. Mislim da ću tamo biti još, ajmo reći, puno ću se više moći fokusirati na to, tako da mislim da ću biti ono ekstremno produktivan i najviše se veselim tom svom uredu. Uglavnom, što se tiče same lokacije, to vam još neću otkriti, a u komentar mi napišite da li želite da vam snimam vlogove kako ovo sve ide. Znači, snimao bi kako se izgrađuju temelji, jer ja trenutno imam zemljište. Znači, snimao bi sve kako se izgrađuju temelji, hala, montažnu halu ću raditi i tako sve nešto. Vjerujem da će vas to zanimati, ako će vas zanimati pišite u komentare pa ćemo snimati vlogove kako se to bude radilo. Trenutno šta se dešava s tim, znači riješio sam geodeta i sad projektant radi svoj dio i nakon toga možemo, kako se kaže, zabiti lopatu u zemlju. Što se tiče same lokacije, lokacija je jako, jako dobra, znači doslovno cijeli Zagreb ću imati, sve ljude u Zagrebu ću imati kao potencijalne klijente zato što je, ajmo reći, jako blizu jedne velike prometnice, najveće u Zagrebu, znači Slavonske avenije, jako blizu, više na istoku grada, ali to ću vam otkriti još u narednim klipovima, ne bi bilo zanimljivo da sad sve otkrijemo. Uglavnom, znači pretpostavljam da će biti 50-ak parkinga, možda i više, znači gledat ću baš da bude sve onako cakum pakum kako se kaže, a ne kao što po gradu morate ono negdje ići pa tražiti parking, duže vam traje dok nađete parking, nego da odete i otrenirate. Znači, gledam da sve riješim, da sve bude onako sve kako treba. Tu ću se posvetiti radu i sa sportašima i to sam isto jako dugo želio, jako dugo čekao, zato što jednostavno u trenutnoj dvorani imam uvjete, ali nisu idealni. Znači, tamo će uvjeti biti idealni za rad i sa sportašima i sa rekreativcima. Znači, fokusirat ću se na rad sa djecom, tu će biti sportska škola, znači za djecu, bit će rad sa sportašima u smislu kondicijske pripreme, nije bitno koji sport, odnosno za sve sportove. I znači, radit ćemo borilačke sportove natjecateljski i rekreativno, naravno. I uz to ću u ove ostale sate, znači neće biti tip otvorene teretane da može doći kad hoće, nego ćemo imati grupe. Osim, znači, moće si termine birati ljudi koji će biti na individualnim treninzima, zato i neću da može doći kad hoće, jer ću imati, znači, kombinaciju za individualne treninge, za ljude koji žele svoj mir poslije posla, jednostavno ono, žele odraditi svoj trening, ne gledati, ne slušati nikog ovoga, tako da ću gledati, znači onaj ko će htjeti individualni trening će imati sam za sebe cijelu dvoranu ili eventualno još jedan trener ako će uz mene raditi s jednom osobom, ali to će biti to, tako da gledam da baš napravim ono, jednu jako lijepu elitnu priču gdje će svako moći naći nešto za sebe. Ono što mi je jako velika ideja da
povežem, znači grupe sa recimo gdje će žene trenirati i da u isto vrijeme nastrunjače radim sportsku školu sa klincima od već 3 godine pa nadalje, tako da vjerujem da će i to biti dobro. Evo sad, budući treneri ili sadašnji treneri koji imate neki prostor, možete ukrasti ideju, kod mene što s toga tiče nema problema. Ne smatram nikoga iz struke kao konkurenciju. Tako da ovo je, ajmo reći, životni projekt. Uložit ću jako puno novaca u to, ali ja vjerujem da će se to isplatiti, jer evo, kao i sve do sad, šta god sam radio, radio sam to onako u fulu, kako se kaže, iz sveg srca i sve duše, i uvijek je to, znači to ljudi prepoznaju, to ljudi vide, i ja sam uvijek pun, i čak i u ovoj dvorani gdje nemam ni tuševe. Ni svlačionice, tako da vjerujem da kad se ovo složi da će to biti top. Volio bih da mi pišete u komentare i prijedloge ako imate kakve, i pišite šta mislite gdje će to otprilike biti. Uglavnom, lokacija će biti top, doslovno sa zapada grada, sa najzapadnijih dijelova će trebati 20 minuta i manje. Sa automatu, sa istoka ću doslovno imati sve ovako. Na dlanu, ako imate kakve ideje, kažem, za možda za opremu ili nekog ko radi montažne hale, ko radi temelje, dajte mi ovoga ideju, tako da ja ću svakako sad već lagano tražim, u potrazi sam za izvođačima radova, već imam nešto u planu, ali ništa još nije fiksno, tako da ako imate kakvu ideju, slobodno se javite. Evo, to bi bilo to, znači Gabudizator radi sportski centar Gabudizator, to će biti ime. Ja sam se već sve razradio što se tiče otvorenja, još nisam zakopao, odnosno nisam lopatu zabio u zemlju. Ali nema veze, kod mene je već cijela priča ukalupljena, znam kako će to otprilike izgledat, znam ime, pretpostavljam da ću staviti jednu veliku reklamu koja će se vidjeti na Slavonsku, znači onu, ne znam, 12 metarnu. Znači imam ideja milion, samo ih treba realizirati. Tako da sve ideje koje god imate pišite u komentare. Bit će mi drago, a nadam se evo da će vama biti drago podijeliti neku svoju dobru ideju ako imate, i naravno nekog izvođača radova ako imate, slobodno mi se javite ili na mail ili na moj Instagram. Bit će mi sigurno od pomoći da vidim malo kako to sve funkcionira s ponudama. Ono što me sad malo bilo kao zakočilo je, prvo i osnovno, kod nas se sad kreće, kune se mijenjaju u eure. Porasla je cijena željeza, počeo je rat, znači sve me to nekako, kao da me odvlači od tog mog cilja, međutim, razmišljao sam puno i rekao sam kad ću ako neću sad, na ove stvari tako i tako ne mogu utjecati, ako ću čekati sad da, ne znam, da nešto pojeftini, sumnjam da će išta pojeftiniti, ne znam kad se u povijesti desilo da je nešto poskupilo, da je onda nakon toga pojeftinilo, možda na kratkoročno, na dugoročno sve ide prema gore, tako da mislim da ništa od toga neće biti. Uglavnom, idemo jako, znači nećemo ništa ovoga zaustavljati zbog ovih situacija u svijetu. Jednostavno to će biti kako treba biti, na to ja nažalost kao pojedinac ne mogu utjecati, mogu samo sebe zeznuti, neku ušteđevinu potrošiti na to i onda na kraju da izvisim, ali kažem, ni toga me nije strah, jer znam da sam sposoban i šta god da se desi da ću se uvijek nekako dočekati na noge. Ako vam se klip svidio, udarite like, napišite kao što sam rekao komentar šta mislite o svemu i dajte neke prijedloge, pretplatite se na kanal ako još niste i vidimo se u idućem klipu.